Splitsko-dalmatinska županija broji 220 novo oboljelih. Supetar bilježi porast turističkog prometa u odnosu na prošlogodišnji Uskrs. Radovi na rekonstrukciji ceste u Kaštel-Sućurcu vrijedni 15 milijuna kuna. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledate vijesti televizije Jadran. U protekla 24 sata zabilježeno je 1936 novih slučajeva, pa je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 12.096. Među njima je 1948 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga su na respiratoru 192 pacijenta, preminulo je 25 osoba. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, danas je 220 novo oboljelih osoba pozitivno na COVID infekciju, i to najviše iz Splita, njih 100. Na bolničkom liječenju nalazi se 186 COVID pozitivnih osoba u KBC Split, dok se 17 osoba nalazi na respiratorima. Prema izvješću KBC Split, u protekla 24 sata preminule su 4 osobe. O aktualnoj situaciji glede korona pandemije razgovarali smo s čelnim čovjekom županijskog stožera Lukom Bržićem. Splitsko-dalmatinska županija danas broji 220 novo zaraženih osoba, a o najnovijim informacijama kriznog stožera govori nam za današnje vijesti gospodin Brčić. Evo, najnovije informacije, održan je prethodno i sam sastanak kriznog stožera. Što nam možete novoga prenijeti? Pa je, evo, ako gledamo u postotku, odnos testiranih i novooboljelih je negdje 22%. Znači, imamo, evo, proteklih 3-4 dana ipak jedan pad novooboljelih, to je dobro. Teško još govoriti da je to zasiguran trend, jer još očekujemo eventualne posljedice malo ipak većeg druženja za vrijeme uskrsnih blagdana, koji su zasigurno bili, ali evo, za sada je ovo ipak u svem ovom, da ne kažem, sivilu koje smo imali proteklo razdoblje kada smo imali do 35%, dobro je, i ja vjerujem da ćemo, evo, uz pridržavanje ovih nadzornih mjera zadržati i smanjiti participaciju novooboljelih u odnosu na testiranje. Dolaze nam lijepi dani, proljeće, i to nas naravno vuče na samo druženje na otvorenom. Što kažete do sada, jesmo li odgovorni građani? Pa mi uvijek ponavljamo da velika većina naših sugrađana je odgovorna, pridržaje se mjera, međutim uvijek ima onih, ipak su manjina, koji se ne pridržavaju mjera, ali nažalost, kao i u mnogim drugim stvarima, upravo ona manjina koja se ne pridržava mjera može velike, velike nedaće stvoriti, i tako da mi po našim izvidima, odnosno po izvidima našeg Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, vidimo da dosta mladih ljudi oboljeva, znači mobilnih ljudi, ljudi koji su u stalnom pokretnom stanju, tako da jedan dio značajan dolazi iz raznih oblika druženja, i zato pozivamo stalno ljude, educiramo, upozoravamo neumorno svih ovih godinu dana i više. Kazna je tek ona zadnja mjera. Znamo da su ljudi umorni, posebno mladi ljudi, ali ovo je jedan maraton, to smo davno nagovijestili, i bez karike u lancu, odnosno svakog pojedinca kao bitne karike u tom lancu, nećemo u dogledno vrijeme imati značajan broj smanjenja novooboljelih. Mm-hmm. Je li bilo do sada nekih većih intervencija, da je bilo možda potrebno da se uvedu neke određene kazne, ili do sada još nije došlo do takve situacije? Pa znamo iz medija i tako da bilo je nekih događaja gdje se okupljao određeni broj ljudi, neprijavljenih događanja. Uglavnom se to radilo o događajima koji nisu tražili suglasnost od županijskog stožera, a niti svog općinskog, gradskog, tako da takvih događanja je bilo, i bilo je jasno određenih kazni, intervencija i policije, državnog inspektorata, inspektora civilne zaštite. I uvijek govorimo, kazne su tek zadnja mjera, ne bismo htjeli, imajući na razumijevanja za tešku situaciju i mentalno opterećenje na poseban način mladih ljudi, ali drugog puta jednostavno nema, već se pridržavati maksimalno mjera, i to neumorno ponavljamo. Razmišljali se o dodatnim punktovima za cijepljenje?
Mi imamo trenutno 7-8 punktova, jasno u gradu Splitu je najveći punkt naša Spaladium Arena, isto tako imamo i u manjim gradovima kao što je Kaštela, Sinj, Trilj. Ovaj tjedan očekujemo značajnije doze cjepiva, tako da bi, evo, počeši od ovog tjedna, negdje 10 do 12.000 doza, znači tjedno. A što se tiče punktova i organiziranosti Splitsko-dalmatinske županije, mi bismo mogli, evo, procijepiti u normalnom vremenskom razdoblju i tri puta veću dozu ako bismo došli u tu situaciju da dobijemo. Hvala vam na ovim informacijama. Hvala vama. Grad Trogir pobrinuo se za svu logistiku i postigao dogovor s Domom zdravlja Splitsko-dalmatinske županije, te će se građani od ovog četvrtka moći cijepiti protiv COVID-19 u Trogiru. Više govori gradonačelnik grada Trogira Ante Bilić. Pa je, evo, znači, nije u Domu zdravlja, nego u maloj sportskoj dvorani će se obavljati, znači, od četvrtka cijepljenje u Trogiru. Znači, uputili smo jednu zamolbu prema Domu zdravlja Splitsko-dalmatinske županije, pošto sad kreće i masovnije cijepljenje, da to pojednostavljamo našim sugrađanima, da ne moraju odlaziti u Split. Prošli tjedan smo imali i sastanak sa ravnateljem Domom zdravlja, na kojem je to usuglašeno. Grad je pružio logističku potporu, znači osigurao prostor, stolice i tamo sve što treba. I evo, jasno, znači od četvrtka, koliko ja imam informaciju, kreće cijepljenje u Trogiru, obavljat će se dva dana tjedno, znači četvrtkom i petkom u Trogiru, i plan je da nekih 400 ljudi, znači po 200 ljudi svaki dan cijepi, i nadam se da će to dobro funkcionirati, da ćemo, evo, svi našim sugrađanima, ali i sugrađanima iz okolice, znači i okruka Segeta i Marine, koji isto će se tu moći cijepiti, olakšati cijepljenje, pogotovo starima koji ne moraju odlaziti u Split, pa i dva puta, jer znamo da se u dvije doze cijepi. Pa dobro, epidemiološka slika varira u Trogiru iz dana u dan, kao i cijeloj državi, i mislim da je to za sada pod kontrolom koliko može biti. Nadam se da će s ovim cijepljenjem se još to poboljšati. Evo, samo mogu apelirati na sugrađane da budemo odgovorni, da se pridržavamo propisanih epidemioloških mjera i da se svi skupa nadamo da će šta prije stati ova pandemija koja nas je zadesila. U Kaštelima je održana online međunarodna konferencija Climate Change in Transitional Environments projekta Change We Care. Konferenciju je organizirala javna ustanova RERA iz Splita. Kako osvijestiti javnost o potrebama djelovanja u cilju zaštite od klimatskih promjena, bila je tema međunarodne online konferencije Climate Change in Transitional Environments, projekta Change We Care, održane u Kaštelima. Projekt Change We Care je projekt koji se bavi klimatskim promjenama u obalnom području. Cilj je utvrditi mjere prilagodbe na klimatske promjene i doniti određene adaptacijske mjere na lokalnoj i regionalnoj razini. Što se tiče regionalne razine, mogu se planirati politike prostornog planiranja, dok na lokalnoj razini gradovi, svi obalni gradovi, susreću se sa istim problemom, a to je plavljenje u interakciji djelovanja mora i oborinskih voda s kopna. Stoga adaptacijske mjere na lokalnoj razini mogu ići u dva pravca. Jedan je projektiranje i izgradnja oborinske odvodnje, a drugi je projektiranje i izgradnja obalnih zidova kako bi se smanjio negativni utjecaj klimatskih promjena. Što se same konferencije tiče, ona je dio projektnih aktivnosti projekta Change We Care, i cilj je konferencije upoznati i osvijestiti javnost o važnosti zaštite od klimatskih promjena, nadalje utvrditi rezultate sličnih projekata koji se bave klimatskim promjenama i utvrditi zajedničke akcije nakon završetka tih projekata. I možda jedan od najvažnijih ciljeva konferencije, da ti zaključci današnje konferencije i buduće naše zajedničko djelovanje uđu u novo evropsko programsko razdoblje od 2021. do 2027. godine. Uvodnim pozdravnim govorima svoj doprinos i podršku temi konferencije dali su u ime grada Kaštela gradonačelnik Denis Ivanović, a u ime županije Splitsko-dalmatinske Marija Vuković, pročelnica upravnog odjela za komunalne poslove, komunalnu infrastrukturu i zaštitu okoliša. Grad se uključio, tako rekoš, grad je partner u ovom čitavom projektu. Ipak smo mi grad sa nekih 17 km obale, i što se tiče plavljenja, mi smo tu
dosta rizični i dosta izloženi plavljenju. Tako da evo, ova studija koja je već napravljena po pitanju zaštite od plavljenja na području obale grada Kaštela je doista od velike koristi i svi ovi projekti, idejni projekti koje mi trenutno radimo, realiziramo, su rađeni evo na temelju ove studije. Dakle, svi podaci iz ove studije su izvučeni i evo, ja vjerujem da ćemo mi čak biti jedan od gradova koji će evo prvi biti u tom području, odnosno na području Jadranske obale, da će se zaštititi od plavljenja. Znači, županija RERA je županijska javna ustanova i ona priprema ovaj projekt i priprema ovu konferenciju. Županija se uključuje, znači, klimatske promjene promatra kroz svoju prostornu plansku dokumentaciju. Znači, prostorni plan županije u tijeku je njegova izrada, treba biti uskoro usvojen. I klimatske promjene, znači, moraju biti sagledane kroz taj prostorni plan i sagledane su kroz stratešku procjenu prostornog plana. A inače, znači, županija sudjeluje u svim, znači, strateškim procjenama prostornih planova jedinica lokalne samouprave. I klimatske promjene su uvijek sastavni dio strateške procjene. Jedan od rezultata projekta je i izrada plana prilagodbe na klimatske promjene na području rijeke Jadro i Kaštelanskog zaljeva, s obzirom na velik rizik plavljenja na području grada. Kaštela su nizom projekata poput izgradnje luke u Kaštel Starom umanjila taj rizik. Prije svega, mi smo sad u izgradnji luke u Kaštel Starome. Dakle, ona je već na jedan način čini zaštitu od plavljenja. Trenutno izrada glavnog projekta za područje Kaštel Staroga i Kaštel Novoga, dakle izgradnja nove rive u kojoj su obuhvaćeni ovi segmenti, odnosno preuzeti podaci studije da bi se zaštitili od plavljenja. Također smo napravili idejni projekat za područje Kaštel Sučurac, dakle riva Kaštel Sučurac, i evo, u skoro vrijeme i svi ostali dijelovi Kaštelanske obale će biti obuhvaćeni. Prezentacije su na online konferenciji održali Dijana Gracin Petrović, Branka Pivčević Novak, Martina Baučić, David Bonaldo i Darija Povškugor. Gradonačelnik Kaštela Denis Ivanović zajedno sa svojim suradnicima obišao je radove na rekonstrukciji jednog dijela ceste dr. Franje Tuđmana u Kaštel Sučurcu, koji su započeli prije nekoliko dana. Rok za realizaciju iznosi 12 mjeseci. Prije nekoliko dana započela je rekonstrukcija dijela ceste doktora Franje Tuđmana u Kaštel Sučurcu, dionica Dom zdravlja Rimski put. Radi se o trećoj fazi rekonstrukcije nakon što je druga završena prošle godine. Vrijednost treće faze iznosi 6 milijuna kuna. Ovo se radi o trećoj fazi rekonstrukcije Tuđmanove ceste. Dakle, od ambulante do skretanja za Rimski put, dionica od nekih 500-600 metara. Vrijednost ove treće faze je oko 6 milijuna kuna. Dakle, ovdje prije svega imamo dosta poslova oko premještanja instalacija, stavljanja novih instalacija. Na jednom dijelu se poklapamo sa Hrvatskim vodama vezano za jednu bujicu. Također imamo jednu rekonstrukciju i evo, sami ovi radovi trajaće 12 mjeseci, što znači očekujemo završetak radova u treći mjesec 2022. A paralelno idemo u zadnju fazu, dakle od Rimskog puta do skretanja za MZ-u. To bi trebalo započeti, dakle, onda treći, četvrti mjesec 2022. godine i tu još imamo po projekcijama nekih 12 milijuna kuna za rekonstrukciju. Za vrijeme izvođenja radova promet će se odvijati jednim trakom ceste uz regulaciju semaforima. Sad, dakle, radimo na sjevernom traku Tuđmanove ceste. U njemu su uglavnom
uglavnom sve te instalacije, odradit će se taj dio i više manje će se u biti odvijati južnim trakom promet. U zadnju, normalno, kad bude izrada nogostupa i samog asfalta s južnu stranu, onda će se normalno promet prebaciti na sjevernu, ali evo, taj južni dio će puno brže ići zato što u konačnici nema instalacija. Ova rekonstrukcija uvelike će doprinijeti sigurnosti kako samih pješaka, tako i vozača. Pa prije svega radi se o sigurnosti i u prometu i samih pješaka. Dakle, u ovom dijelu nemamo nogostup onakav kakav je po čitavoj dionici kroz Kaštela, tako da evo, time ćemo iskompletirati Tuđmanovu cestu u onome dijelu koji je pod nadležnošću grada Kaštela. Preostaje još urediti 1,5 km postojeće ceste, a gradonačelnik Ivanović najavio je početak i ovih radova za godinu dana. Na području grada Supetra tijekom uskršnjeg vikenda registrirane su ukupno 302 dolaska turista, te ostvarena 904 noćenja. Rezultati su to nesumljivo bolji nego u isto vrijeme prošle godine. S 302 dolaska te 904 noćenja tijekom uskršnjeg vikenda, turistička zajednica grada Supetra iznimno je zadovoljna. Radi se o većinom domaćim gostima. Na području grada Supetra smo u proteklom uskršnjem vikendu ostvarili relativno dobre rezultate. Naime, na našem području boravilo je oko 300-tinjak gostiju, većinom domaćih gostiju koji su ostvarili nešto manje od 1000 noćenja, šta je u ovoj situaciji svima već poznato i znano i za nas zaista odlično. Inače, ti su rezultati puno bolji nego prošlogodišnji Uskrs. Naravno, ti su rezultati neusporedivi s obzirom da smo prošle godine ipak za Uskrs bili i u kompletnom lockdownu. U suradnji s turističkom zajednicom općine Bol nastavljaju se aktivnosti na projektu IQM Destination Brač. Očekuje se i suradnja s ostalim turističkim zajednicama otoka Brača, a cilj je povezati kvalitetu usluge cijelog otoka s naglaskom na ono lokalno. Pripreme za ovu turističku godinu počele su već prošle godine kad smo u našim planovima i programima počeli stvarati odrednice rada našeg ove godine. Ono na čemu trenutno najviše radimo, to je projekt IQM-a, odnosno integralnog upravljanja destinacijom, koje gradimo zajedno sa našim kolegama iz turističke zajednice općine Bola, u koji će se uskoro priključiti i ostale jedinice lokalne samouprave, odnosno turističke zajednice. Tim projektom želimo povećati kvalitetu usluge na području otoka Brača s posebnim naglaskom na promociju svega onoga što je lokalno, zdravo. Nekako smo smatrali da u ovo vrijeme smanjuje turističke aktivnosti, moramo stvarati nekakve nove pretpostavke za još bolji i kvalitetni iskorak u razvoju turizma onda kad ova epidemija završi i kad se turistički tokovi vrate na barem približno od onoga što smo imali ranije. Zbog svoje odlične povezanosti sa ostalim mjestima na otoku, Supetar je odlična polazišna točka svih koji ga posjete. Iz godine u godinu raste broj kampova, ali i vila za odmor. Supetar je kao i uvijek odlična polazišna točka za istraživanje otoka Brača. Odlično je povezan sa svim lokacijama na cijelom otoku. Ima fantastičnu infrastrukturu, osim odličnih hotela, imamo i sve više kampova, sve više fantastičnih vila za odmor koje su posebno popularne u ovo pandemijsko doba. Tako siguran sam da će svi oni koji dođu ove godine u Supetar i na otok Brač pronaći dijelit svoga mjesta za odličan odmor. Ja naravno svih pozivam da dođu. Supetar i Brač su uvijek dobar izbor za godišnji odmor. 10. travnja je dan kada je rođena najveća hrvatska pjesnikinja Vesna Parun. Vesna je Šoltu izabrala za svoju posljednju ovozemaljsku stanicu otok svoje majke, jedan od otoka svog djetinjstva. Šoltani su se odužili Vesni manifestacijom Dani Vesne Parun, koji će se održati kada budu sigurnija i ljepša vremena. Najveća hrvatska pjesnikinja Vesna Parun u svojim je djelima otkrila svijest strasti, žudnje i patnje. Ljubav prikazuje kao zlo i prokletstvo u kojem je sadržano uznesenje i padanje, življenje i umiranje, sa zvjezdanim osvjetljenjem i tamnim ponorima.
Boginja stiha bez koje bi naša nacionalna književnost i srca bili manje puni i manje plodni. To potvrđuje i Marina Garbin iz Kulturno-informativnog centra općine Šolta. Dobar dan, pozdrav svima sa Šolta. 10. travnja je dan kad je rođena najveća hrvatska poetesa Vesna Parun i obilježili smo, evo, u skladu sa epidemiološkim mjerama, najbolje kako smo znali, njezin 99. rođendan. Vesna je Šoltu izabrala za svoju posljednju zemaljsku stanicu, a Šolta je ujedno rodni otok njene majke i jedan od otoka njenog djetinjstva. Inače u ovo doba dan njena rođenja obilježavamo manifestacijom Dani Vesne Parun, koju ćemo, nadam se, evo, živom riječju i stihom njenim održati kada budu sigurnija i ljepša vremena. Vesna Parun je, dakle, prije čitavih 99 proljeća došla na ovaj svijet i osim na njen rođendan sjećamo se puno češće, pa evo, nekako pozivani stih, čitaju njezine stihove. Jer uistinu ono što je nama Vesna Parun ostavila u nasljeđe, obogativši ne samo našu nacionalnu književnost, već i naša srca za zauvijek, su njezini stihovi. Evo, jedna naša poruka bi bila da čitamo stihove Vesne Parun sami za sebe, našima najmlađima, tako da je se ne samo sjećamo, nego da ona zauvijek živi na takav način. Zdravi i veseli bili. Hajduk je nastavio serijom pozitivnih rezultata. Bijeli su pobjedili u Puli tamošnjeg prvoligaša Istru 1-9-6-1 sa 1-0. Rezultatski jedva, po igri u odnosu na domaćina sasvim zasluženo, ali u odnosu na prikazani nogomet to je bila utakmica koju treba brzo zaboraviti. Trener Hajduka Paolo Tramezzani ipak se s razlogom diči tom pobjedom, jer se tako nastavlja berba bodova bijelih na posljednjih 8 prvenstvenih utakmica zadivljujućih 6 pobjeda uz 2 neriješena rezultata. Hajduk je tako s 3 boda osvojena u Puli donekle popravio kiks iz prethodnog kola kad je na Poljudu odigrao jedva 2-2 protiv Slaven Belupa u rijetko dramatičnoj utakmici. Splitska momčad se spasila od poraza doslovno u zadnji čas u 4. minuti sudačkog vremena, praktično znači u 94. minuti, zahvaljujući triku iz slobodnog udarca uvježbanom na treningu. Bolje je kazati na račun umješnosti Marka Livaje. Eto, Livaja je i u Puli na stadionu Aldo Drozina imao taj tač, dodir, poslije kojeg je Stefan Simić postigao pobjedonosni gol. Zanimljivo je da se ne može kazati da je Simić zatresao mrežu, obzirom da je lopta tek jedva svojim obujmom prešla gol crtu. Od svega će se pamtiti ta pobjeda zbog 3 osvojena boda, ali Hajduk po svojoj igri nije zadovoljio ni najblaže kriterije. Vjerojatno je to bila najslabija predstava bijelih otkako ih je preuzeo talijanski trener Paolo Tramezzani. On je po dolasku na Poljud brzo shvatio da se osnovni problemi Hajduka kriju u kilavoj igri obrane, pa je učvrstio defanzivni blok, postavio momčad s 3 stopera, odnosno praktično s petoricom u obrani, uz činjenicu da je ulogu vratara preuzeo Lovre Kalinić, nemjerljivo sigurniji od Josipa Posavca. A u napadu Hajduka dosta dobro funkcionira tandem Livaja-Umut. Tako je postignuta ravnoteža. Malo se golova daje, ali još manje prima. U posljednjih 8 utakmica Hajduk je na 6 utakmica sačuvao svoju mrežu čistu, pa su bijeli ubilježili i toliko pobjeda. Uopće, otkako je talijanski trener preuzeo Hajduka, bilanca na 13 utakmica je vrlo dobra, osvojeno je 26 bodova. A to znači, kad bi se na primjer uzelo isključivo to razdoblje, dakle 13 kola prvenstva, Hajduk bi sa svojih 26 bodova bio treći na tablici. Najviše bodova je osvojio Osijek 32, Dinamo 29, ponovit ću Hajduk 26, pa dalje Gorica 19, Rijeka svega 15 i tako dalje. No sad dolaze teški ispiti u sljedeće 4 utakmice. Hajduk će najprije na svom terenu igrati protiv Osijeka, onda će gostovati u Koprivnici, pa na Maksimiru, a pa potom opet na Poljudu protiv Rijeke. E sad će se moći dati definitivna presuda u prvom redu u odnosu na kvalitetu rada trenera Tramezzanija, koji je do sad položio ispit,
dok se za Hajduka generalno može već sad konstatirati da su bijeli potratili još jednu sezonu. Zdravi i veseli bili. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima. Danas smo bili brzi kao i vijećnici Splitskog gradskog vijeća. U nastavku pogledajte vremensku prognozu i sporta. Mi se vidimo sutra u isto vrijeme. Do tada lijep pozdrav i do gledanja. Danas je prevladavalo pretežno oblačno s kišom, lokalno s izraženim pljuskovima s grmljavinom. Duž Jadrana je puhala jaka i olujna, podno Velebita na udare i orkanska bura. Na jugu jugo u okretanju, na jugozapadnjak prema otvorenom moru, sjeverozapadnjak. Najviša temperatura zraka bila je uglavnom između 8 na sjevernom do 16 stupnjeva na južnom Jadranu. Tijekom dana izmjerene su sljedeće temperature. Split 14, Kaštela 13, Metković 17, Makarska 16, Omiš 16, Hvar 16, Supetar 16, Vis 14, Trogir 14, Sinj 11, Vrgorac 14, te Zagreb 4 stupnja. Prognoza za sutra. Pretežno oblačno s lokalnom obilnom kišom, a bit će izraženi grmljavinski pljuskova, jako do olujno jugo u okretanju na buru i sjeverni vjetar na sjevernom i srednjem dijelu. Jugo će na jugu poslije podne malo oslabjeti i okrenuti na jugozapadnjak, a zatim prema otvorenome moru i sjeverozapadnjak. Najviša temperatura zraka od 12 do 16 stupnjeva. Prognoza za sljedeća tri dana. Djelomice na Jadranu i pretežno sunčana. U četvrtak unutrašnjosti uz promjenjivu na oblaku moguće poneki pljusak. U subotu oblačnije, na Jadranu će zapuhati bura. Danju hladnije od prosjeka za ovo doba godine. Očekivane temperature u srijedu jutarnja 5, dnevna 13, u četvrtak jutarnja 5, dnevna 15, a u petak jutarnja 8, dok će dnevna biti 16 Celzijevih stupnjeva. Izgledi vremena za sljedećih tjedan dana. U narednim danima smirenje vremena, a od vikenda ponovno kišno razdoblje. Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u Sportske minute televizije Jadran. Hrvatska ženska rukometna reprezentacija napokon je na okupu. Pred kraljicama šoka je vrlo jak međunarodni turnir Croatia Cup koji se od 14. do 16. travnja održava u Poreču. Našim reprezentativkama u goste dolaze svjetske prvakinje Nizozemke i bivše svjetske prvakinje Brazilke. Biće to vjerojatno najjači turnir na svijetu u ovom tjednu okupljanja nacionalnih reprezentacija. Pred kraljicama šoka novi su izazovi. Nažalost, naše rukometašice neće biti kompletne. Izbornik Nenad Šoštarić još je u karanteni, baš kao i tri vrlo važne igračice, Larisa Kalaus, Paula Posavec i Korina Karlovča. Za Brazil ne znamo puno, s obzirom da nismo nikad igrali protiv njih, ali mislim da jako puno cura igra u Europi i igraju brzi rukomet, a za Nizozemsku, za njih znamo kako igraju. Nisam siguran kakvom će oni sastavu doći, ali mislim da će biti sve obje utakmice jako dobre i dobro će nam doći da mi vidimo di smo nakon europskog prvenstva. Na vrata Hrvatske vraća se kapetanica Ivana Kapitanović, koja zbog ozljede koljena nije bila u ekipi u pohodu na europsku broncu. Ništa onako mi nije promaklo, znam sve što se događalo za vrijeme svakog okupljanja, tako da onako ostala sam nekako cijelo vrijeme aktivno uključena, makar nisam bila kao dio, nisam bila prisutna. Mislim da će nam jako dobro doći HEP Croatia Cup, s obzirom da igramo sa jakim reprezentacijama i da je jako bitno u kakvom smo stanju nakon ovog europskog prvenstva koje smo odlično odigrale. I mislim da su sve cure i željne igre i nekih novih utakmica, tako da mislim da bi to moglo biti jako dobro za naše uigravanje. Hrvatska otvara turnir u srijedu protiv Nizozemske u 20 sati. Košarkaši Splita stigli su do 23. pobjede u hrvatskom prvenstvu. U 30. kolu Premier lige žuti su na gripama svladali Cibonu rezultatom 77-73. Split je tako po peti put ove sezone, a ujedno i šesti za redom bio bolji od Cibone.
Žuti su vodili gotovo tijekom cijele utakmice, ali u trećoj četvrtini Cibona je na kratko čak i povela s 55-53. Međutim, u završnici su kod 62-62 domaćini ubacili 4 trice za redom i odveli svoju momčad do pobjede. Marko Luković bio je prvi strijelac žutih s 23 poena. Cibona kao je uvijek težak protivnik, praktički mi imamo 5-0 ove sezone, ali skoro da se može reći da je bilo moglo biti 0-5, ali očito imamo tu neku kvalitetu da znamo prelomiti utakmicu završnici kad triba. Jako bi volio da je ova završnica malo bila jednostavnija za nas, ali neću se žaliti. Čestitam Splitu na pobjedi, evo treća utakmica koju praktično gubimo na isti način, s tim da smo u prve dve mi imali neko veliko vodstvo i dvocifreno. Sad je Split otprilike kontrolisao utakmicu i rezultat. Mi smo tu bili uvijek u nekom egalu. Stigli smo na nerešeno i opet, kao što ste rekli, copy-paste. Oni su, kad je bilo najpotrebnije, ubacili 4 trice za redom. Mi smo naše otvorene šuteve promašili. Pred žutima su već u petak novi izazovi kada u sklopu ABA lige gostuju kod Krke. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas već sutra u isto vrijeme. Srdačan pozdrav!